Poštovani gledatelji, Dinamo je izjednačio Dinamo Hajduk 1:1. Pogodak za modre postigao je igrač brojem 99 Ivan Krstanović. Poštovani gledatelji, Dinamo je poveo Dinamo Hajduk 2:1. Svoj drugi pogodak na utakmici, a osmi prvenstveni postigao igrač s brojem 99 Ivan Krstanović. U momčadi Hajduka izvršena je druga izmjena igrača. Umjesto igrača s brojem 77 Drage Gabrića u igru je ušao igrač s brojem 17 Tonči Kukoć.